dvije osobe počinile seriju kaznenih djela, iznude, dovođenje u opasnost opće opasnom radnjom ili sredstvom, nedozvoljenog posjedovanja ili izrade oružja ili eksplozivnih tvari, krivotvorenja isprava, osobe koje smo uhitili prilikom izvršenja kaznenog djela, nisu do sada bile poznate policiji, barem hrvatskoj policiji, odnosno slična ili istovjetna kaznena djela su učinjena na području Republike Njemačke. Za jednom od osoba je i na snazi europski uhidbeni nalog terorizma i organiziranog kriminala. Nekakve pretpostavke, da ne kažem insinuacije, da se radi o terorizmu, odnosno s terorizmom ili ekstremizmom povezanim događajima. Mi smo, kao što sam rekao, provodili niz događaja, vrlo specifične metodologije smo koristili i na kraju krajeva smo apsolutno potvrdili da se ne radi o događajima povezanim s terorizmom. Samom predmetu i samom kriminalističkom istraživanju uključili potrebne službe uprave kriminalističke policije koji imaju određena specifična znanja i obučeni su za pojedine vidove kriminalističkih istraživanja koja nisu oni klasični policijski izvidi. Znanjima i onome što su oni radili isključivo imovinska korist. Pretpostavljali smo da će nastaviti s tim, da neće stati i da postoji opasnost da će se taj vid kaznenog djela moguće nastaviti u budućnosti. Kolege rekle, sama činjenica da su fizički boravili tu i postavljali improvizirane eksplozivne naprave, dalo se naslutiti da na neki način mogu biti povezani ili imaju nekakve veze sa Republikom Hrvatskom. Dok je druga improvizirana naprava pronađena u neposrednoj blizini, a jednu od njih su već ranije postavili i aktivirali najvjerojatnije s odgodom djelovanja. Kriminalističko istraživanje uspješno dovrši, ujedno pokazali da je hrvatska policija spremna i ima mogućnosti i potencijale boriti se sa najsloženijim sigurnosnim izazovima u društvu. Praktički direktna i indirektna prijetnja. Oni su cijelo vrijeme pokazivali tu jednu upornost i kriminalnu volju, dali su naslutiti da se radi o ozbiljnim stvarima, a radilo se o znatnim novčanim iznosima. Prema nekim našim saznanjima, vrlo vjerojatno isto upostane. To samo naše povaca. Da, imamo neko drugi još pitanja. Ja sam bi vas dobro razumijela kad ste rekli da